U skoro dvije godine nakon početka implementacije projekta u cijelosti je rekonstruisan i opremljen objekat Doma prirode zajedno sa okolicom i sanitarnim čvorom. Uređena je edukativno-biciklistička staza u dužini od oko 4 km, koja je označena odgovarajućom signalizacijom i na kojoj su postavljene edukativne table sa informacijama o flori i flauni izletišta Ilinčica. Gradonačelnik Tuzle Jasmin Imamović zadovoljan je uređenjem Ilinčice. Osvojili evropska sredstva, uredili kuću. Uređenje ove kuće, potpuna njena adaptacija je koštala 315.000 maraka. Ovih ostalo 300.000 maraka koliko smo mi dobili sredstava zajedno sa općinom Nijemci i sa Nacionalnom parkom Crne Gore, smo uredili rasvjetu, uredili to savremene LED rasvjetu, uredili 16 piknik lokacija, vidjeli ste i pametne klupe širom Tuzle, vidjeli ste i ono Volim Tuzlu na Korzu, opremu, vršili edukacije, tako da ovdje imamo jedan predivan prizor. Gradonačelnik Imamović stava je da će uređeno izletište Ilinčica zasigurno doprinijeti poboljšanju kvaliteta života građanima Tuzle, ali i upotpuniti turističku ponudu Tuzle. Zadovoljstvo uređenjem dijeli i načelnik Hrvatske općine Nijemci, inače partner projekta. Izuzetno sam zadovoljan sa svim odrađenim projektnim aktivnostima koje su evo i sa strane grada Tuzle, Bosne i Hercegovine i sa Crnom Gorom i općinom Nijemci. Mi smo pri kraju svih projektnih aktivnosti i mislim da će zasigurno u roku od kojim je i zadan biti sve projektne aktivnosti gotove i završene. Što se tiče same Ilinčice, vrlo lijepo izletište i zasigurno da će svim mještanima, to jest građanima grada Tuzle, ali isto tako i njihovim gostima koristiti za odmor i rekreaciju. Dvije godine nakon implementacije projekta smo uspjeli rekonstruisati kuću na Ilinčici, izgraditi 16 mikropiknik lokacija, 3 vidikovca, biciklističku stazu koja je označena signalizacijskim znakovima i edukativnim tablama, zatim izgraditi znak I love Tuzla i 6 solarnih klupa postaviti u gradu Tuzla. Mi smo naravno radili druge dodatne stvari koje su planirane aktivnostima projektom. Ovaj projekat traje još 3 mjeseca. Planovi su da se na Ilinčici nabavi 20 bicikala koje će građani moći koristiti. Rekonstrukcijom Ilinčice namjera je posjetiocima učiniti ambijent ugodan za boravak.